U novogodišnjoj noći 10 minuta iza ponoći stigao je na svijet Adijan. Prva je beba rođena u riječkom rodilištu u ovoj godini te prvorođenac majke Irme. Jednostavno nema se riječi. Kada ga stavite ovako na sebe, neopisivo. Ne mogu vam to opisati. Adijan se rodio s 3 kile i 550 grama, te dug 50 cm. Porod Irmi nije bio težak, a otac Ado bio je uz nju sve vrijeme. Pitajte osoblje, ja mislim da sam najbolji, tako su rekli. Stvarno sve je bilo super. Osjećaj je stvarno neopisiv i stvarno najviše sam zahvalan mojoj supruzi, jer mi je nje borac pravi. Gradonačelnik Vojko Obersnel prvoj bebi je tradicionalno uručio srebrnjak Svetog Vida. Za sreću malom Adijanu, orhideje za mamu, a za mjesec, dva će dobiti nešto što mama i tata požele. Kolica, autostolicu ili nešto slično. U 2019. godini u riječkom rodilištu rođeno je 2421 dijete. U odnosu na 2018. godinu u 2019. godini zabilježena su 93 poroda manje.